mimo zakona. Prošlo je 19 godina od početka rata u Bijeljini. Nije podignuta ni jedna optužnica zbog zločina, protjerivanja, odvođenja u logore, rušenja vjerskih objekata i brisanja historije jednog naroda. Na ovu činjenicu podsjetili su članovi udruženja Preporod prilikom obilježavanja godišnjice početka rata u Bijeljini. Pravosudne institucije u Bijeljini od kraja rata nisu podigle ni jednu optužnicu za ratne zločine, što stvara nezadovoljstvo među porodicama žrtava koji su stradale u ovom gradu. Prošle su gotovo 2 decenije od zločina, o kojima još uglavnom pričaju samo preživjeli, a oni koji bi te zločine trebali kazniti uporno šute. U okružnom tužilaštvu kažu da tvrdnje očevidaca nisu dovoljne za podizanje optužnice. 19 godina je prošlo. Nijedna jedina optužnica nije podignuta, osim jedne neki dan za jedan slučaj koji se dogodio u Bijeljini, ubistva i dvostrukog silovanja. Niko nije odgovarao ovdje za ratni zločin. Umjesto toga naše okružno tužilaštvo, na čelu sa nekadašnjim vojnim tužiocem Novakom Kovačevićem, stavlja na liste Bošnjake i njih procesuira. Gledajući sve ono što se dešava ovih dana i zahtjeve sadašnjeg predsjednika Republike Srpske gospodina Milorada Dodika za ukidanjem i tužilaštva Bosne i Hercegovine koji je donekle počeo raditi sa procesuiranjem zločinaca na prostoru Bosne i Hercegovine, nam govori u prilog zaista da pravda i pravičnost u ovoj državi su jedna tabu tema. Uprkos pokušajima Bošnjačke kulturne zajednice Preporod da se izgradi spomen ploča ubijenim civilima Bijeljine, kao i da se promijene nazivi ulica koji vrijeđaju Bošnjake, do danas ništa nije urađeno, a neki od tih naziva upravo čuvaju uspomenu na zločince. U Bijeljinu je uoči 1. aprila došla jedna jedinica specijalne policije iz Srbije na čelu sa Željkom Ražnjatovićem Arkanom. Jedna Bijeljinska ulica kojom je ta oružana formacija u vojnim uniformama, vojnim kamionima s vojnim oružjem došla i dan danas nosi ime Srpske dobrovoljačke garde, Arkanove garde, što je prava civilizacijska sramota ovog grada i ovog kraja. Jusuf Trbić u knjizi Majstori mraka, koja je sastavljena od svjedočenja osoba koje su preživjele zločine ili izgubile najbliže članove porodice u ratu, kaže: možete misliti kakva je situacija u Bijeljini, kada sam ja, kao pojedinac, uspio prikupiti tolike podatke, a tužilaštvo, policija i sud nisu. Ogorčen je Trbić. Za kraj kultura.